Gerdita Donika. We do not do the translation for... It's good to hear her Albanian language. Hrvatska i Kosovo dvije su prijateljske i partnerske zemlje koje imaju odlične bilateralne odnose, a što se očituje i u intenzivnoj razmeni bilateralnih posjeta. Evo, podsjećam na ovaj zadnji poslovni forum gdje je bilo preko 150 hrvatskih tvrtki u Prištini, kada je bio i ministar gospodarstva, gospodin Davor Kadeković. U tom duhu nastavljamo, naravno, i dalje graditi naše bilateralne odnose na svim područjima od zajedničkog interesa. Hrvatska snažno podržava pristupanje Kosova svim međunarodnim organizacijama, uključujući Vijeće Europe i Europsku uniju, i spremni smo pomoći u prijenosu našega znanja, svojim znanjem i iskustvom u potrebnim reformskim procesima. S obzirom na naše iskustvo, s obzirom da je Hrvatska ostvarila sve svoje vanjsko-političke prioritete, ostvarila sve svoje strateške ciljeve.